ovo što se aktualni ministar financija hvali sa manjim deficitom je jedna vrlo velika iluzija koja će se vrlo brzo, kao i mihurići, balončići, otiću, reći ću, nebo. A to je da zapravo rada na rashodovnoj strani proračuna nema. Dakle, ovaj pozitivan trend nastoje zbog cikličnih promjena u gospodarstvu Europske unije, a isto tako u djelomičnom smanjivanju kamata na hrvatski dug, i to vam je zapravo ta cijela priča o smanjivanju deficita u Republici Hrvatskoj. Dakle, oni se hvale da je prvi puta Hrvatska izdala obveznice, dakle, kojim se financiraju troškovi države 12 godina, a ja ću samo napomenuti da isto vrijeme Austrija iste takve obveznice izdala na 100 godina. Eto, toliko o nekim reformama i o deficitu.